da. Pozor! Tam jest tu! Pozor! Ovo je 13. godina kako Hrvat Pukovnija izvodi smjenu straže u centru grada Zagreba, promovirajući Zagreb kao domovinu Hrvate i Hrvatsku kao domovinu i Zagreb kao prijestolnicu Hrvate. 13. put sezona koja je nešto malo kraća, ali nadam se da će i dalje oduševiti sve mnogobrojne turiste koje možete vidjeti ovdje u Zagrebu. I evo, ja sam jako zadovoljan da ih ima ovoliko puno i da se ponovo vratio taj turistički dio života u grad Zagreb, zahvaljujući turističkoj zajednici koja i podržava ovaj projekt Akademije Hrvatske.